sa najavom i da vidite što nas danas čeka, nas čeka puno velikih stvari. Srdačno pozdravljam našeg suvoditelja. Sjedite. Podrži aplauz. Hvala vam na ovom toplom aplauzu. Evo, ja moram priznat da radio sam nove stvari u životu, a veliko mi je zadovoljstvo raditi evo, sa Valdorfskom školom, jer to je jedini program koji je opušteniji od mene. Iako sam ovdje... Želi naći nas ljude sve, da nam bude svjetlije, upalit će u svakom srcu svjetlom zvijezda sjajnu svijeću. Zvijezda. Prošlo je ljeto, došlo.